1,5 decilitra mlijeka ugrijati da bude mlako. 1 velika žlica suncokretovog ulja. Maknuti s vatre pa dodati 100 g maslaca. Ostaviti tako do upotrebe. ...400 g glatkog brašna. 7 g suhog kvasca, 1 standardni paketić. 70 g šećera. Prstohvat 2 soli. Opcija po želji ako imate ribana korica pola limuna. Dva jaja. Pripazite, mora biti mlako, ne smije biti vruće kako jaja ne bi koagulirala. Dodati polovicu brašna. Pa opet polovicu preostalog brašna. I sada dodati preostalo brašno. Sada dodati još 50 g istog brašna. Sa kuhačom podignuti tijesto kako bi ga odvojili od posude. Sada tijesto umjesiti. Posipati sa vrlo malo brašna odozgora kako se ne bi lijepilo za posudu. Tijesto mora biti baš jako mekano. Ostaviti da se prvo diže pola sata. Promjesiti pa ostaviti da se diže narednih 45 minuta. Za to vrijeme napraviti nadjev s makom. 200 g plavog mljevenog maka, ali pripazite kad kupujete da greškom ne uzmete mješavinu maka i šećera. Nadjev će vam ispasti rijedak. Slična su pakiranja izgledom, a ovo sa šećerom je jeftinije pa vas može zbuniti. Dodati 120 g šećera u mak, 2 decilitra mlijeka, 50 g maslaca. Pričekati da zavrije. Dobro promiješati i ostaviti da tako stoji do upotrebe. Nakon 45 minuta, tijesto je kao što vidite vrlo mekano, ali nije ljepljivo za prste. Dobro promjesiti. Dajte si truda. Ako ste napravili sve kao ja u videu do sada, ukupna težina je nešto malo veća od 900 g. Podijeliti na 2 jednaka dijela. Debljina je svega nekoliko milimetara, širina je 35, a duljina 45 cm. Nadjev podijeliti na 2 jednaka dijela, pa rasporediti do polovice tijesta. Lagano povlačiti, istovremeno motajući. Ako slučajno prilikom povlačenja pukne tijesto, samo nastavite dalje, budite bez brige. Prebaciti na namašćen i pobrašnjen lim ili obložite papirom za pečenje. Pokriti na barem 45 minuta, može i dulje, do maksimalno 2 sata. Peći 45 minuta na 140 stupnjeva sa uključenim ventilatorom na vrući zrak. Ako pečete bez ventilatora sa uključenim gornjim i donjim grijačem, peći isto 45 minuta, ali na 160 stupnjeva. Odmah vruće premazati s malo maslaca i pokriti papirom za pečenje da se ohladi na sobnoj temperaturi.
Može stajati danima i neće se usušiti, budite bez brige. To neće biti jedna od onih makovnjača koja zahtijeva barem pola litre čaja ili slično. Šećer u prahu. Ispod svakog video recepta je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u video, te još mnoštvo recepata za razne vrste slastica koja ste možda propustili.